Žansko strahopoštovanje John Bevere Čudesan i zdrav strah gospodnji koji mijenja živote 28. poglavlje Kako peče savjest Kako je već rečeno u prijašnjem poglavlju, prvi znakovi gubljenja svetog straha su suptilni. Tako suptilni da se trebamo malo više na to fokusirati i razraditi ovu važnu točku. Da li ste ikada iskusili unutarnje upozorenje za nešto predstavljeno kao prilika da se učini nešto upitno? Većina razumije da nas to savjest upozorava, ali ono što mnogi ne shvaćaju jest da jasnoća i snaga naše savjesti može biti promijenjena. Naša savjest je dar od Boga koju nikada ne treba uzimati olako. To je sastavni dio našeg srca, Njezina osjetljivost je ojačana svetim strahom i, suprotno tome, oslabljena nedostatkom istoga. Upozoreni smo. A svrh svega čuvaj svoje srce, jer iz njega izvire život. Izreke 4, stih 23. Kada sam bio u ranim tridesetima, poznati službenik me je pozvao na ručak. Tijekom obroka me je pitao, John, kako da se sačuvam od pada poput mnogih drugih vođa koji su pali? Skoro sam se ugušio hranom. Zašto bi on postavio takvo pitanje meni? Bio sam mlad. On je bio u službi duže nego što sam ja bio spašen. Ali umjesto da sam odgovorio, pogledao sam unutar i tiho pitao: Duše sveti, koji odgovor da mu dam? Gotovo odmah sam čuo reci mu da čuva svoju savjest kao najvredniju imovinu. Rekao sam što sam čuo i tada odjednom reči su počele istjecati iz moje duše kroz ove rečenice. Biti će ti ponuđene ogromne prilike, ali unutar sebe ćeš znati da one ugrožavaju integritet. Nije izvanredno, upitno je ili moglo bi povrijediti druge. Slušaj svoju savjest ne zanemaruj njezina upozorenja. Ako ju ignoriraš, izgubiti ćeš osjetljivost na Boga. U sljedećim danima sam otkrio da savjest se često pojavljuje u svetomu pismu, nešto čega prije nisam bio svjestan. Pronašao sam ju oko 30 puta samo u Novom Zavjetu. Pavao piše Timoteju, čuvaj vjeru i dobru savjest. Ovu su neki odbacili i doživjeli brodolom vjere. Timoteju 1. 1.19. Brodolom vjere nije trivialna stvar. Ručak sa starijim službenikom mi je otvorio oči kolika je težina ove Pavlove izjave. Ona pokazuje zašto mnogi ne završe dobro. Ako nas sveto pismo opominje da čuvamo našu savjest čistom, znači da je ona inicijalno u dobrom stanju. Krv Isusova pere i pročišćava našu savjest, kako čitamo u 1. Timoteju 3. 9 i u Hebrejima 9, 9 i 14. Ovo je jedna od velikih prednosti novog rođenja. Prorok Jeremija izjavljuje da se naša savjest često krivo primjenjuje. On objavljuje, Podmuklije od svega je srce, jedva popravljivo, tko da ga pronikne? Jeremija 17, stih 9. On tu ne govorio na novorođenima, onima s novom prirodom, obnovljenima na Isusovu sliku. Ljudi u starom zavjetu nemaju novo srce, ali Bog im je obećao, dat ću vam novo srce i novi duh udahnut ću u vas. Ezekijel 36, stih 26. To se je dogodilo kada je Isus odkupio našu prirodu i dao nam njegovu. Zbog čuda da smo postali skroz novo stvorenje u Kristu, mi imamo pouzdanu savjest, Izazov je održati je čistom, tako da sada pitamo kako ju onečistimo. Potpuna izopačenost se ne dogodi u trenutku, nego većinu vremena započne s malim stvarima i na kraju, ako nije prepoznato, završi kao brodolom. Jakov piše, ali budite izvršioci riječi, a ne samo slušaoci koji zavaravaju sami sebe. Jakov 1, stih 22 došli smo opet licem u lice s konceptom poslušnosti. Temeljito smo raspravili da dokaz prisutnosti svetoga straha je trenutna i potpuna poslušnost, čak i ako to nema smisla, ako korist nije vidljiva ili ako boli. Osoba koja hoda po ovome ne može zavaravati samu sebe. Pauzirajmo i da budemo sigurni da utjecaj ne bude propušten. Lako je moguće zavarati poznanike, čak biblijske prijatelje i obitelj, ali druga je stvar zavaravati samoga sebe. Mi tako oslabljujemo zaštitu od istine i naš osjećaj za moralnu navigaciju je kompromitiran. Manje smo svjesni da smo u opasnosti. Idemo dati hipotetički primjer procesa. Da li ste ikada govorili štetna riječi o nekome? U trenutku kada jeste, možda ste osjetili kao da nož je prošao kroz vašu utrobu. To je glas vaše savjesti. Poželjno je da ste ju poslušali, pokajali se i odmah ispravili ono što ste govorili. Međutim, što se događa ako opravdavate svoje ponašanje? Slijed opravdavanja bi mogao ovako izgledati. Ono što sam rekao je točno. Nažalost, naš pogrešni argument prevlada i mi se držimo naše izjave dok ignoriramo naše nutarnje upozorenje. Tako počinje naš proces onečišćenja. Osjetljivost naše savjesti je oslabljena. Sljedeći puta kada govorimo o nekome, više neće nož rezati našu utrobu. Sad samo osjetimo jako probadanje unutra. Naša savjest opet govori, ali ovaj put manje prepoznatljivim glasom sada nutarnji konflikt nije tako intenzivan. Lakše je ignorirati upozorenje i opravdavati svoje riječi. Sada smo zagađeni u srcu i osjetljivost naše savjesti se još umanjuje. Kada opet govorimo protiv nekoga, ne osjetimo oštro probadanje. Sad samogolica, golica, jedva prepoznatljivo. Mi više skoro ne trebamo uvjeravati sami sebe opravdanjima, jer glas naše savjesti je vrlo tih lakše je opravdati sopstveno ponašanje lakše je opravdati sopstveno ponašanje osjetljivost naše savjesti se još umanjuje konačno mi više ništa ne osjećamo naša savjest je spržena mi smo na prijašnje osjećaje otupili i izgubili sav smisao za pronicljivost Sada smo bez ikakve moralne navigacije i naš brodolom vjere je neizbježan. U biti, zavarali smo sami sebe. Mi smo samo prevareni. Sve ovo se moglo izbjeći kroz malo pokajanja, kroz potpunu promjenu uma i srca. To je kada priznamo da je naša mudrost uzaludna i čvrsto prihvatimo božansku mudrost. Tko skriva svoje grijehe nema sreće, a tko ih ispovjeda i odriče ih se, milost nalazi. Čitamo u izrekama 28 stih 12. Milost i obnova se može odviti u svakom stupnju procesa, ali manjak svetoga straha odgađa našu reakciju. Mi se tako kockamo jer naše srce postaje sve nesenzibilnije na uvjerenje naše savjesti. Mudra osoba je uvijek mudra da reagira pokajanjem na potica i njezine ili njegove savjesti. Oni znaju da odgađanje je opasno. Postoje mnogi u svetomu pismu i u naše vrijeme koji su odgodili poslušnost savjesti. To se može usporediti igranjem ruskog ruleta. Možete izbjeći brodolom, ali kako ćete to znati kada više nemate prošlih osjećaja? nema glasa koji upozorava, ako me još jednom ignoriraš, bit ću uništena. Pavao se žali. Duh izričito veli da će u posljednja vremena neki otpasti od vjere i pristati uz prijevarne duhove i đavolske nauke, podmukle lašce koji su ožigosani u vlastitoj savjesti. 1. Timoteju 4. stihovi 1 i 2 Ljudska koža opečena s vrućim željezom žigosana, gubi sav osjet. Isto je istina sa našom savjesti. Sada se prikazujemo sami sebi suprotno od onoga što stvarno jesmo bez ikojeg uvjerenja. To se je dogodilo Anani, Safiri, kralju Šaulu i mnogim drugima. Druga posljedica žigosane, ispržene savjesti je da ona zaključava stvari. Ako pržite meso, to spriječava da iziđu sokovi iz njega. Pavao piše, istinu govorim u Kristu, ne lažem, zato mi svjedoči moja savjest zajedno sa Duhom Svetim. Rimljanima 9, stih 1. Ako vjernik ima sprženu savjest, on ne može više komunicirati sa Duhom Svetim. Njegovo svjedočanstvo ne može doseći našu dušu, isto kao što sokovi ne mogu izići iz mesa. Oni su sada bez sistema za životnu navigaciju. Oni su na putu uništenja. Na zaključku poslušajmo neke od Pavlovih izjava. Braćo, ja sam živio s posve čistom savjesti pred Bogom do ovoga dana. Djela 32 stih prvi. I još jedna. Zato se i sam trudim da uvijek imam čistu savjest i pred Bogom i pred ljudima dijela 24, stih 16. Da zaključimo, revno čuvajmo naša srca,